Čiro Blažević je čudo. Kao Robin Hood, opleo je po dolasku hrvatski nogomet po svemu što trener svih trenera smatra da spada u grupu anomalija našeg nogometa. A onda samo u koji tjedan padne. Prvo, na uporno je tvrdi da su jedanaesterci za Zagreb protiv Istre u posljednjoj rundi jesenskog dijela ispravno dosuđeni. Uporan je bio u toj tvrdnji, iako je snimka egzaktno pokazala nepostojanje prekršaja, čime su Puljani strahovito oštećeni. Pa ne možeš, ajde izanaliziraj oba dva ta penala pameću, pa ćeš vidjeti da je bio prekršaj. Jasno. A onda drugo, novac. Evo drugo mu se još i može oprostiti kada se zna koliko je strastvena romansa tate Čire i različitih valuta s velikim nizom nula. Zamisli, ja ako imam pare, koliko sam ja za pare. Ja ode u Kinu, u pičku materu, ode u Iran, ode gdje hoćeš. Da kažu Mont Everest, pješke za lovu, ja odem. Ovo zadnje je prilikom dolaska u Zagreb trebao riješiti na relaciji klub-grad-Čiro. I to odmah po dolasku Zagrebelo. Na tome Čiro insistirao jer se 2008. godine opekao s Medićem, koji mu je ipak nešto ostao dužan, kako kaže. Ne želeći ponoviti pogreške, a novac od transfera Matea Pavlovića u Werder nije po pretpostavci predsjednika Medića bio namijenjen saniranju podebljeg računa Čire, nego dubioza u klubu, trener svih trenera je puknuo. Stvar je principa, stvar je odnosa, ali ako si me prevario jedan put, ne možeš me varati 100 puta. To sam priopćio mom predsjedniku, s kojim sam imao uistinu jedan očinski odnos, iako sam respektirao hijerarhiju uvijek. Čiro veli običaj u Hrvatskoj obećati i čak isto i ne ispuniti. A želi to mijenjati u mentalnom sklopu ljudi, posebno onih na funkcijama. Tu se dotaknuo i gradonačelnika Bandića, od kojeg je očekivao bržu financijsku reakciju. Ili što već. Ekskluzivno za naše kamere, prvi čovjek grada osvrnuo se na novo nastalu nogometnu priču. Ja to ne mogu vjerovati da je trener svih trenera pustio Zagreba. Čiro, kad je krenulo, kad Čiro, krenuli... Čiro živi za ovaj grad, kao i ja, voli ovaj grad, ovom gradu je napravio sve, glavnom gradu Republike Hrvatske, on je veliki domoljub i Zagreboljub i čovjekoljub. A što se tiče nesporazuma maloga kako se dogodio na relaciji NK Zagreb Čiro, mislim da će se to izglihat. On treba ostati u Zagrebu do kraja, spasti grad, spasti nogometni klub Zagreb, jer nogometni klub Zagreb u memoriji starih burgera, Zagrebčana. Znači jako puno, to je simbol ovoga grada i taj klub treba sačuvati. A znate kome se plaća unaprijed? Dogovor je kada se taj cilj realizira i Zagreb ostane u prvoj lizi, da se NK Zagreb na čelu sa predsjednikom Medića revanšira na ispravan način našemu Čiri. A znate kome se plaća unaprijed? Znamo. Ne, sigurno, ne znate, sigurno ne Čiri. Dobro, ali recite mi još, da li ćete vi ponovo posreda da se izglik? Čiro će čuti ovaj vaš intervju sa mnom i on će, ja sam siguran da će on to poslušati. On je moj prijatelj bio i ostao, bez obzira na trenutni nesporazum. Ali kažem, Čiro nikad nije tražio posebno novce, niti je ikad tražio novce unaprijed. A kada bi dobio novce unaprijed, onda bi sumnjao u svoje rezultate, to znači sačuvati Zagreb u prvoj lizi. A Čiro će to napraviti i dobit će adekvatnu nagradu za to. Na kraju, pouzdano znamo, tijekom dana došlo je do susreta Bandića i Čire. I kako navode izvori, odnos je bio srdačan. Izjave obećavajuće, što znači, i dalje će Čiro, kako stvari stoje, ostati u Zagrebelu. A ova priča zabaviti naciju tek još danas.